Poštovani gosti, uzvanici, izlagači, dobrodošli u Gudovac. Pozdravljam vas na svečanosti otvorenja 23. proljetnog Međunarodnog bjelovarskog sajma, 4. sajma opreme za hortikulturu, 4. sajma građevinske i komunalne opreme, te 17. Međunarodnog pčelarskog sajma. Pozdravljam predsjednika Hrvatskog sabora Gordana Jandrokovića. Izaslanicu predsjednika Vlade Republike Hrvatske, ministricu poljoprivrede Mariju Vučković. Oca biskupa Vjekoslava Huzjaka. Nazočne zastupnike u Hrvatskom saboru, župana, državne tajnike, ravnatelje uprava, gradonačelnike, načelnike općina, predstavnika grada Zagreba i sve druge prisutne. Nakon 2 godine stanke zbog koronavirusne bolesti, proljeće je opet u znaku sajamskih manifestacija u Gudovcu. Nije ih bilo jednostavno organizirati jer su pandemija i globalni poremećaji na tržištu ostavili traga u mnogim sektorima. S pripremama se počelo još lani, a daju li podaci o odazivu izlagača razlog za zadovoljstvo, reći će nam direktor Bjelovarskog sajma Zlatko Salaj. Hvala lijepo. Evo, još jednom na početku bih želio pozdraviti predsjednika Hrvatskog sabora, gospodina Gordana Jandrokovića, što je ipak našao vremena da posjeti ovu našu hvalovrijednu manifestaciju. Još jednom i našu ministricu poljoprivrede, gospođu Mariju Vučković, sa suradnicima koji su ne samo pokrovitelji ovog sajma, nego i aktivni, po prvi puta aktivni sudionici sajma sa sajamskim štandom, sa djelatnicima koji će sva 3 dana biti na sajamskom prostoru i moći pružiti odgovore na određena pitanja koja su aktualna. Zatim predstavnike bi pozdravio, prvo brojne saborske zastupnike kojih ima ovdje dosta, predstavnike županija, gradova, općina, naravno i naše vlasnike, našeg vlasnika župana gospodina Marka Marušića,
našeg gradonačelnika grada Bjelovara, gospodina Darija Hrebaka, naravno sa suradnicima, jer i grad i županija su aktualno uključeni također sa sajamskim prostorom. Bit će ovdje sva tri dana i na neki način su organizatori, sudionici sajma, predstavnike Hrvatske obrtničke komore, Hrvatske gospodarske komore, izaslanstva iz Mađarske, brojne goste, uzvanike, izlagače i također posebno pozdravio koji su usprkos ovim svim problemima koji nas čekaju došli na naš sajam, prisutni na sajmu. Rekli smo da je naš sajam poljoprivredni, gospodarski, obrtnički, sajam opreme za hortikulturu, sajam građevinske komunalne opreme. Bitno je istaći također da po prvi puta u sklopu projektnog sajma imamo i održava se Međunarodni pčelarski sajam, koji je do sada bio uvijek u veljači. Veljača je vrijeme pogodno za naše pčelare za kupnju, prodaju opreme, no međutim zbog mjera vezanih za COVID pandemiju ga nismo mogli održati. Po prvi puta je on u terminu projektnog sajma. Ono što mogu reći sa zadovoljstvom da su svi oni izlagači koji su se prijavili za pčelarski sajam koji je trebao biti u veljači, oni su prisutni i na našem proljetnom sajmu. Izlagači su u dvije izložbene hale i još na dodatnim prostorima. Vidjet ćemo kako će sve to biti, pa naravno evo, zahvaljujem i predsjedniku Hrvatskog pčelarskog saveza, oni su nam suorganizatori u organiziranju Međunarodnog pčelarskog sajma. Vidjet ćemo kako to bude, pa ćemo donesti odluke šta ćemo dalje na godinu. Na ovom sajamskom prostoru imamo više od 400 izlagača, to je jedna solidna brojka, no međutim, ono što je po meni bitnije reći, naš sajam se odvija na 100.000 kvadratnih metara, na 10 hektara. Zasigurno mogu reći da u Republici Hrvatskoj i u regiji ovakvog velikog sajma neće biti. Dakle, najveći sajam zasigurno u Hrvatskoj i u regiji. Nije bilo sajma 3 godine, posljednji proljetni je bio 2019. Na tržištu su se pojavili neki novi noviteti, novi strojevi. Oprema je došla na naš sajam. Ono što nas, organizatore, veseli, da u sajamskoj našoj organizaciji budu svi zadovoljni. Dakle, naši izlagači koji su došli sa opremom, oni će, evo, vjerujemo, uz određene i popuste imati dobru trgovinu. Kao i do sada se nadamo da će većina opreme završiti u našim dvorištima, tamo gdje treba poljoprivrednim domaćinstvima. Dobar dio robe koji ovdje na sajmu se neće vratiti u tvornice, tvrtke, nego ide evo, već iduće nekoliko dana i na teren i na polja. Dakle, izlagačima želim evo dobru prodaju. Posjetiteljima koji dođu, naravno želim i jednu dobru kupnju. Svi vjerujemo da će na ovom sajmu biti određeni sajamski popusta, tako da će se moći i povoljnije kupiti roba. Ako smo svi zadovoljni izlagači, posjetitelji, zadovoljni smo i mi organizatori. Našim dragim gostima, posjetiteljima, želim ugodan boravak na sajamskom prostoru Gudovac. Hvala lijepo. Zahvaljujem gospodinu Salaju. U sklopu proljetnog Međunarodnog bjelovarskog sajma čuli smo održava se i 17. Međunarodni pčelarski sajam. Promjenjivo vrijeme posljednjih godina jedan je od najvećih izazova za pčelare. Pozivam predsjednika Hrvatskog pčelarskog saveza Željka Vrbosa da nam se obrati. Hvala lijepo. Poštovani gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, gospođo ministrice sa suradnicima, srdačan pozdrav, oče biskupe, cijenjeni domaćini, gospođo predsjednice saborskog odbora za poljoprivredu, saborski zastupnici, prijatelji, kolege pčelari, srdačan pozdrav u ime svih pčelara Republike Hrvatske, ponajprije krovne organizacije Hrvatskog pčelarstva, a to je dakle Hrvatski pčelarski savez. Evo, kao što smo čuli, 16 godina smo imali sajam, tematski, samo pčelarski sajam međunarodni, koji je profilirao ovo mjesto kao sajamski prostor u Gudovcu, kao najznačajniji događaj hrvatskog pčelarstva u jednoj godini, no međutim, jasno je po organiziranosti, po posjećenosti, po sadržajima koji su ovdje prezentirani, prerastao je dimenzije Republike Hrvatske i pozivnica je bila rado upućena svim našim inozemnim kolegama diljem regije, ali i puno dalekih zemalja i rado su se odazvali ovom sajmu.
Ovaj puta moram istaći i zahvaliti stvarno upravi sajma što nas je uspjela ugurati, jer mi smo svakako htjeli organizirati ovaj sajam ove godine. Termin u veljači je propao zbog poznatih razloga. Hvala puno direktoru sajma i svim zaposlenicima koji su nas uključili ovdje. Proizvodnja hrane, vidimo da je u svijetu sve veći i sve teži izazov, a ja ovdje kao predstavnik sektora pčelarstva moram istaći da u tom lancu proizvodnje hrane pčelarstvo ipak zauzima jednu bitnu kariku koja je doduše nevidljiva. Ne zbog proizvodnje meda koja je također hrana i drugih pčelinjih proizvoda, već zbog one jako bitne stvari, a to je oprašivačka djelatnost koju pčele rade milionima godina, koju javnost ne vidi, ali ona je iz godine u godinu tu prisutna. Nažalost, puno se toga promijenilo, mi smo tvornica kao i u poljoprivreda pod vedrim nebom i moramo se prilagođavati nastalim okolnostima i kao predstavnik sektora, a i brojni pčelari, počinjemo educirati mlade pčelare koji ulaze u pčelarski sektor da nije više primarni cilj proizvodnja meda, primarni je cilj svakog pčelara sačuvati pčelu kao biološku jedinku, sačuvati pčelinju zajednicu i pčelarsko kao gospodarsku granu, kao jamac i dakle nezaobilazan čimbenik u proizvodnji hrane. To nam je sveta zadaća i nadam se da na tome imamo i nekih rezultata. Naravno da je teško motivirati u lošim godinama, u lošim prilikama, pandemije, potresa, zemljotresa, ratova, da se ljudi bave pčelarstvom i ima posrnuća i padova. Ovdje stvarno moram istaći da imamo amortizacijski čimbenik, a to je da imamo jako veliku osjetljivost i razumijevanje Ministarstva poljoprivrede prema sektoru, koji je pokazao vrlo veliko razumijevanje za probleme koje smo imali u proteklih nekoliko godina i nikad više nije uloženo u sektor pčelarstva nego proteklih par godina. Prema tome, gospođo ministrice, vaš tim i Ministarstvo poljoprivrede zaslužuje jednu veliku hvala svih pčelara Republike Hrvatske. Mi naravno nastojimo održati pčelinje zajednice na razini koje su bile, to je sada sve teže. Broj pčelinje zajednice u svijetu opada, no međutim u Hrvatskoj još uvijek stagnira. Mi imamo negdje oko 460 do u evidenciji, ali vjerojatno negdje oko 500.000 pčelinjih zajednica i taj broj održavamo. To je sasvim dostatno, ali je također jako i potrebno, jer naša predivna zemlja pruža neslučajne razmjere u proizvodnji hrane i jako je pogodna za pčelarstvo, bilo bi grijeh ne razvijati tu granu. Ovakvi sajamski prostori su najbolji, da možemo prikazati što proizvodimo, kako radimo, koje probleme imamo i da ponudimo neka rješenja i zamolimo pomoć kada nam je to potrebno. Svima zajedno želim uspjeh na ovome sajmu, svim državnim tijelima koji su pomogli sektoru veliko hvala i evo nadam se da je ovo prekretnica, ovaj sajam, da ćemo ući u jednu normalu i da ćemo nakon ovoga sajma krenuti u jedan normalan sustav proizvodnje života rada sa pčelama. Svi pčelarima i proizvođačima, poljoprivrednicima želim jednu dobru suradnju, da razumno koristimo pesticide, da surađujemo na raznim područjima kako bi što manje štete po pčelu jako vrijednu na ovom svijetu učinili. Svima zajedno želim puno sreće i hvala na ovom posjetu. Zahvaljujem gospodinu Vrbosu. Domaćini sajma su i grad Bjelovar te Bjelovarsko-bilogorska županija. Pozivam gradonačelnika Bjelovara Darija Hrebaka. Poštovani dame i gospodo, poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovana ministrice, poštovani oče biskupe, kolega župane Marušić, poštovane kolegice i kolege saborske zastupnice i saborski zastupnici, poštovani direktore sajma, poštovani kolege gradonačelnici, župani, načelnici, poštovani izlagači, dobrodošli u Bjelovar, dobrodošli u Gudovac, dobrodošli na 23. po redu proljetni Bjelovarski sajam. Dvije godine nismo imali priliku družiti se, dvije godine su bile izuzetno teške, ali vjerujem da i ovaj 23. po redu Bjelovarski sajam će pružiti jednu nadu, jedan optimizam, nešto što svi već dugo očekujemo i da ćemo doista ona grana koja je jedna od osnova hrvatskog bića, hrvatske, rekao bih, hrvatskog razvoja, to je poljoprivreda, da će doći ponovno na jednu visoku razinu i da ćemo nakon ovih turbulentnih vremena gdje smo vidjeli, svi postali svjesni koliko je važna poljoprivreda za egzistenciju, za suverenitet jedne zemlje, da ćemo doista početi još više ulagati u nju. Vjerujem da i ministrica danas ima pripremljene mnoge dodatne mjere kojima želimo razvijati hrvatsku poljoprivredu, ali ovaj sajam danas na kojem smo prisutni
je definitivno nešto što znači opstanak poljoprivrede u našoj županiji i vjerujem da doista možemo imati uspješan proljetni sajam upravo ovdje u Gudovcu. Sajmovanje je jako važno među poljoprivrednicima, jako je važno jer razmjenjuju iskustva, razmjenjuju znanja. Ovo su prigode da se uspostavljaju određeni poslovni odnosi, ali isto tako da se razmjenjuju upravo ta znanja i iskustva i da se priprema za ono što nam slijedi. Nažalost, svi smo svjesni okolnosti koje nas jednostavno opterećuju, dakle, poremeće na svjetskim globalnim tržištima, svi smo svjesni onoga što se događa u Ukrajini i Rusiji, a to će sigurno imati reperkusije i na ono što mi cijelo vrijeme govorimo i zagovaramo da trebamo, a to je samodostatnost u proizvodnji hrane. Vjerujem da idemo svi zajedno u tom smjeru, vjerujem da je upravo ovaj sajam prilika i da ponovno kažemo da je poljoprivreda važna za razvoj i grada i županije. Surađujem sa županom Markom Marušićem, znam da zajedno dijelimo sličnu i jednaku viziju kako na koji način ponovno vratiti poljoprivredu ove županije na ponovno visoku razinu, a kad smo kod toga, evo i dajemo kao grad Bjelovar i neki svoj doprinos upravo tom segmentu. Ovdje iza naših leđa, vjerujem da kroz nekoliko godina će u budućnosti biti upravo ono što će omogućiti samodostatnost, konkurentnost, proizvodnje hrane, bavljenja poljoprivredom upravo ne samo grada Bjelovara, nego i cijele naše županije. Dakle, geotermalna energija, procesi su započeti, dobili smo i određena sredstva, 25 milijuna kuna vrijedan projekt bušotine, dakle gdje ćemo grijati i ove sajamske prostorije. Kao što vidite, malo je sad hladno, vjerujem da u budućnosti neće više to tako biti, jer upravo zbog toga što sajam toplice vrijedne 250 milijuna kuna, ali isto tako i staklenici, plastenici u novoj zoni koju smo dobili uz pomoć Vlade Republike Hrvatske, zona veličine 80 hektara, mogu biti puni. Zašto mogu biti puni? Upravo zbog tog jednog drugačijeg načina nagledanja i razvoj poljoprivrede naše kraja, ali isto tako i zbog onoga što zajednički svi radimo, a to je taj nedosanjani san koji će uskoro biti realiziran, a to je gradnja brze ceste do Bjelovara. Preostalo još 12 km, krenut će se graditi kroz mjesec ili dva i onda doista vjerujem da imamo sve predispozicije da zajedno s energijskim učinkom i grada i Bjelovarsko-Bilogorske županije možemo stvarno imati jednu dobru perspektivu razvoja i turizma i poljoprivrede i svega onoga što je za naš grad i za našu županiju izuzetno bitno. Meni za kraj preostaje samo poželjeti svima vama izlagačima, svima vama koji ste došli ovdje vidjeti što je to što poljoprivreda nudi 2022. godini, da imate uspješno sajmovanje, da imate dobra prijateljstva sklopljena, da optimistično i sa vjerom u bolju budućnost u pogledu razvoja hrvatske poljoprivrede gledamo i odemo sa ovog sajma. Puno sreće pri sklapanju, vjerujem, unosnih i dobrih poslova. Želim vama, svima koji dođete i posjetite naš Bjelovarski sajam, svako dobro i vidimo se i na jesenskom sajmu. Hvala. Hvala gradonačelniku Hrebaku. Bjelovarsko-bilogorsko područje ima više stoljetnu tradiciju sajmovanja. Ove godine sajamskim će se priredbama pokušati dati novi zamah. Pozivam župana Bjelovarsko-bilogorskog Marka Marušića. Hvala lijepo. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, gospodine Jandroković, izaslanice predsjednika Vlade, ministrice Vučković, saborski zastupnici, preuzvišeni oče biskupe, gradonačelniče i svi nazočni, evo, drago mi je što vas mogu pozdraviti u Gudovcu, mjestu bogate tradicije sajmovanja. Također mi je drago da nakon nekoliko godina neodržavanja proljetnog sajma zbog poznatih razloga, početak travnja vratio živost na ovo mjesto koje godinama bilo sinonim za pripreme za proljetnu sjetvu. Poljoprivreda je jedna od glavnih gospodarskih djelatnosti Bjelovarsko-Bilogorske županije. Baviti se poljoprivredom nikada nije bilo lako, jer svako vrijeme imalo svoje izazove. S njima smo suočeni i danas. O problemima se može nadugo i naširoko govoriti, ali ja bih se zadržao na onome što mi kao županija činimo,
da pomognemo našim poljoprivrednicima. Već 2 mjeseca otvoren je javni poziv za kreditiranje proljetne sjetve, gdje županija sufinancira kamatu. Do sad smo zaprimili 230 zahtjeva, što je više nego prošle godine, a iznos kredita koji poljoprivrednici planiraju uzeti dosežu 44 milijuna kuna. To je za oko 7 milijuna kuna više nego lani, jer se zbog rasta cijena podižu veći iznosi, a tu se onda pokazuje i koliko je pomoć županije u sufinanciranju kamata dobrodošla. Javni poziv je otvoren do 6. svibnja, a iduće godine raspisat ćemo ga ranije, odmah poslije nove godine. Ovom prigodom najavljujem da ćemo javni poziv za sufinanciranje kamata na kredite za tov junadi raspisati najkasnije do 1. svibnja. Početkom tjedna sam i na godišnjoj skupštini uzgajivača simentalskog goveda istaknuo kako naši poljoprivrednici u novoj županijskoj vlasti imaju sugovornika. Sve naše mjere pomoći kreirat ćemo u izravnom razgovoru s njima, jer želimo čuti njihovo mišljenje, a ograničena sredstva rasporediti gdje će od njih biti najviše koristi. Drago mi je što kao županija uspostavljamo bolju suradnju sa resornim ministarstvom. Ona će se očitovati i kroz jaču podršku ministarstva sajamskim manifestacijama u Gudovcu, što smatram važnim napretkom. Velika je stvar što ministarstvo od ove godine ima i svoj štand na sajmu i što će poljoprivrednicima biti na raspolaganju za sva pitanja, na čemu vam ministrice iskreno zahvaljujem. I time ću i završiti. Želim vam ugodan boravak u Gudovcu, izlagačima želim da sklope dobre poslove, a kupcima da odu zadovoljni i punih ruku, te da ovaj sajam označi početak vraćanja u staro normalno. Hvala vam. Hvala županu Marušiću. Nastavljamo pjesmom. Vedran Milić, profesor klavira Bjelovarske glazbene škole Vatroslava Lisinskog, izvešće skladbu Stavi svjetiljku u prozor, koju je skladao Vilibald Čaklec, a autor stihova je Drago Britvić. Tebi noćas bisernice hrle, pa te bude u taj sitni sat. Snene žice ponovno te grle, dok ti nižu bisere ovrat. Mijeli jastu trepavice crne, a na prozor kuca zvijezda roj. Kad ti pjesma postelju razgrne, bit će zvijezda i za đerdan tvoj. Stavi svjetiljku u prozor, kada čuješ pjesme glas, pa kad vidiš što ti ide, siđi dolje među nas. Stavi svjetiljku u prozor, makni firange na čas, da te žice bolje vide, da ti taknem svaku vlas. Otkri noćas mjesečini lice, nek taj prozor dugo u noć sija. A kad usneš, reći će ti žice, da su bile sretne ko i ja.
Stavi svjetiljku u prozor, kada čuješ pjesme glas, pa kad vidiš što ti ide, siđi dolje među nas. Stavi svjetiljku u prozor, makni firange na čas, da te žice bolje vide, da ti taknem svaku vlas, da te žice bolje vide, da ti taknem svaku vlas. Zahvaljujem profesoru Miliću. Ministarstvo poljoprivrede, čuli smo ranije, pojačat će prisutnost i angažman na gudovačkim sajmovima. Kakvi su još planovi u ovoj godini i što se sve priprema u sklopu mjera pomoći poljoprivrednicima, reći će nam izaslanica predsjednika Vlade Andreja Plenkovića, ministrica poljoprivrede Marija Vučković. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, gospodine Jandroković, uvaženi domaćini, gospodine župane, gospodine gradonačelniče, direktoru sajma, gospodine Salaj, oče biskupe, poštovani saborski zastupnici i zastupnice, kolegice i kolege iz Ministarstva poljoprivrede, isto tako iz drugih hrvatskih ministarstava, predstavnici Hrvatske poljoprivredne komore, drugih komora, agencija, poljoprivrednici prije svih i predstavnici medija, doista mi je drago i velika čast pozdraviti vas ovdje na 23. Bjelovarskom proljetnom sajmu, 17. Pčelarskom sajmu u Bjelovaru, 4. sajmu hortikulture i 4. sajmu komunalne opreme. U ime predsjednika Hrvatske Vlade Andreja Plenkovića, koji kao nijedan do sad ističe u svakoj prigodi da je poljoprivreda hrvatska strateška, ne samo gospodarska, nego i šira grana, i da će ova Vlada ne samo putem Ministarstva poljoprivrede, nego putem prije svega suradnje sa svima vama, učiniti sve što može da ostvari svoje jasno iskazane ciljeve i u programu Vlade do 2024. godine i u strategiji koju je nedavno usvojio Hrvatski sabor, koja se odnosi na poljoprivredu, na njezin razvoj i na razvoj hrvatskog ruralnog prostora do 2030. godine. Mi se doista danas suočavamo sa brojnim izazovima od kojih su mnogi bili neočekivani. I poljoprivreda je nekako prva bila u svim tim izazovima na udaru. Bila je na udaru u potresima, bila je na udaru kod prvih poremećaja u lancima opskrbe hranom uslijed pandemije COVID-19 koja je pogodila svijet i Hrvatsku početkom 2020. godine. Bila je već prošle godine pod udarom osobito sektor stočarstva zbog neočekivanog rasta cijena, koji se eto dodatno i tekako ubrzao u ovoj 2022. godine zbog agresije na Ukrajinu, zbog činjenice da se događaju novi poremećaji, prije svega naravno riječ je o humanitarnoj krizi u kojoj iskazujemo našu solidarnost i pomoć sa i pomoć prema ukrajinskom narodu i državi, a posljedično javlja se i gospodarska kriza, poremećaji, i stoga je hrvatska Vlada, evo, a od danas je to na snazi, žurno donijela novi veliki program pomoći vrijedan 4,8 milijardi kuna, u kojem se ponovo ističe koliko je važno osigurati opskrbu hranom, spriječiti poremećaj u lancima opskrbe, spriječiti povećanje opasnosti od siromaštva pod jedan za hrvatske građane, a onda pomoći hrvatskim poljoprivrednicima i ribarima kako bi imali neophodne uvjete, iako pogođeni
za osiguranje proizvodnje hrane. Stoga taj program, pored ostalih mjera koje su namijenjene prije svega sprječavanju smanjivanja kupovne moći, sprječavanju udara energetskog siromaštva hrvatskih građana, itekako usmjeren bio i ostao na hrvatske poljoprivrednike i ribare putem programa pomoći, ali i putem smanjenja stope poreza na dodanu vrijednost na svježe proizvode s 13 na 5%, putem smanjenja stope poreza na dodanu vrijednost na inpute u poljoprivredi, uključujući i gnojiva, zatim naravno plin, privremeno na 5%, trajno s 25 na 13% i sve ostalo. Sigurna sam da će to donijeti povećanu otpornost, no isto tako, slijedno svih govora prije mene, znam da očekuje se i dodatna pomoć i reći ću odmah i danas ovdje konkretno da je već spremamo. Danas je započelo i zaprimanje zahtjeva za pomoć za umjetna gnojiva hrvatskim poljoprivrednicima. To je mjera koja se plaća iz državnog proračuna vrijedna 200 milijuna kuna. Nedavno je Europska komisija odobrila također hrvatski zahtjev za potporu sektoru ribarstva vrijedan 75 milijuna kuna, pri čemu treba naglasiti da je riječ o potpori koja se financira iz državnog proračuna, a odobrava Europska komisija, dakle ne iz fondova. Međutim, mi smo podnijeli dodatne zahtjeve i za korištenje pojedinih mjera iz fondova koje smo uspjeli osigurati na početku COVID-19 krize, pa se nadam da će dio tih zahtjeva, s obzirom na objektivne razloge, biti i u ovoj godini. No, mi smo danas ovdje u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji s kojom dobro surađujemo i želim vam zahvaliti na svim vrijednim inicijativama i vama, gradonačelniče, i vama i župane, i koja je jedna od stožernih hrvatskih županija za poljoprivredu, a osobito za stočarstvo. Stoga je vrijedno spomenuti da je putem programa ruralnog razvoja u ovoj županiji do današnjeg dana ugovoreno nešto više od 1.140.000.000 kuna, pri čemu je 1.000.000.000 kuna isplaćena. Dakle, poljoprivrednici u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji unatoč ovakvim okolnostima nisu prestali ulagati, investicije se unatoč svemu neometano događaju u skladu s rokovima i kao što smo prosječno u Hrvatskoj isplatili već 85% sredstava iz programa ruralnog razvoja, tako se događa u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji. Nije dovoljno govoriti samo o brojkama, potrebno je govoriti i o strukturi. Pa ću naglasiti da se od tih 1.100.000.000 kuna više od 440.000.000 kuna odnosi na najvažniju investicijsku mjeru programa ruralnog razvoja, mjeru 4, da se nekih 130.000.000 kuna odnosi na potpore za početak poslovanja mlade i razvoj malih gospodarstva, više od 600 malih projekata, i da se skoro 200 milijuna kuna, točnije 196, odnosi na potporu za društvenu lokalnu infrastrukturu putem programa ruralnog razvoja, pa i ovdje u gradu Bjelovaru. Dakle, najveći dio ovih potpora je investicijske naravi. Investicije su ono što nosi promjene i zato želim naglasiti da u toj strukturi preko 60% iznose osnovne investicijske potpore. Vrijedne su potpore i druge naravi, oni dižu standarde, čine naš lanac otporniji, međutim bez investicija nema napretka, stoga ja u svim hrvatskim županijama volim naglasiti gdje mislim da strukturi nedostaje investicija, a gdje mislim da investicije idu upravo u onom postotku u kojem bi trebale biti u ukupnoj potrošnji. S ovim iznosima koje sam spomenula, naglasit ću da su posve netočne tvrdnje koje govore o određenim osporavanjima, slabom trošenju programa ruralnog razvoja, upozorenjima iz Europske komisije i sl. Program ruralnog razvoja je po stopi potrošnje najbolji u Hrvatskoj. On je završio prije nego što su nam se dodala sredstva
u srpnju 2021. godine na 5. mjestu u Europskoj uniji, odnosno na 4. ako izuzmemo Veliku Britaniju, jer ona je bila na tih prvi. Sve je drugo netočno. Istina je da mi u Ministarstvu poljoprivrede itekako se suočavamo sa brojnim komentarima, da vodimo strukturne dijaloge s Europskom komisijom i oko naše strategije i oko nacrta strateškog plana, da dio primjedaba i komentara prihvaćamo, za dio naših stavova koji se nekad čine nesugladni se borimo jer smatramo da su dobri za hrvatsku poljoprivredu i nastojimo to dokazati. Na to se suočavaju sve europske zemlje i tu se suočavaju sva hrvatska ministarstva koja su upravljačka tijela za programe, sve drugo su konstrukcije i doista neistine koje štete povjerenju hrvatskih poljoprivrednika u hrvatsku administraciju koja se na sve moguće načine bori da ovim izazovnim vremenima prestane stagnacija i da poljoprivreda doista krene prema naprijed. Pa imamo i neke pozitivne pokazatelje, odnosno stalne pozitivne pokazatelje i u vrijednosti proizvodnje i u rastu produktivnosti, no naravno da se ne treba zadovoljiti s time, jer treba upozoravati, hrvatsko selo gubi ljude, starosna struktura hrvatskih poljoprivrednih gospodarstava nije dobra, iako se ovdje posljednjih par godina poboljšala, pa i udio mladih poljoprivrednika gotovo 15% i veći od hrvatskog prosjeka, ne smijemo zaboraviti da nažalost gotovo 50% poljoprivrednika, pa i u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji, je starije od 55 godina, čak i od 60 u nekim županijama, i to je ključni izazov s kojim ćemo se suočavati u narednim godinama. Kako sam govorila o investicijama i o udaru kojeg posebno osjeća sektor stočarstva, spomenut ću da je putem izvanrednih COVID mjera ova Vlada i Ministarstvo poljoprivrede isplatilo u Hrvatskoj 869 milijuna kuna. Dakle, to su mjere koje nisu postojale u redovnim programima. Najveći dio tih mjera je odobrila Europska komisija, dakle, usuglasila se da su one potrebne, neophodne i dobre za hrvatske poljoprivrednike. Trenutno, pored ove mjere za koju kreće primanje zahtjeva za potporu, Ministarstvo poljoprivrede radi na dodatnoj mjeri za hrvatske stočare koji nisu mogli koristiti onu izvanrednu mjeru, žurno objavljenu i isplaćenu tijekom prosinca i siječnja i vrijednu 170 milijuna kuna. Radimo program potpore za proizvođače šećerne repe i pripremamo program potpore za nedostajuće sjemenske kulture u Hrvatskoj. Jesenska sjetva je prošla dobro, površine koje su zasađene su veće površine u odnosu na 2020. godinu, gotovo 6%. Isto tako, pripreme za proljetnu sjetvu su prošle dobre i želim zahvaliti od srca svim našim proizvođačima, jer to uslijed ovakvog rasta cijena nije bilo lako, no mi moramo razmišljati već o budućnosti, moramo razmišljati o jesenskoj sjetvi, moramo razmišljati o činjenici da ratna kriza u Ukrajini, pored toga što je humanitarna, što donosi katastrofu ukrajinskom narodu, što donosi veliki broj raseljenih osoba koji ostaju bez svojih domova, također donosi i poremećaje i činjenica da smo bili uvoznici određenih sjemenskih kultura, baš iz tog područja, ne samo iz tog, ali baš iz tog područja, znači da mi to moramo nadomjestiti u idućih godinu do dvije dana. Također, kad govorimo o sektoru stočarstva, trenutno su u tijeku različiti natječaji koji se specifično odnose na ovaj sektor. Spomenut ću 200 milijuna kuna vrijedan natječaj za sektor tovnog govedarstva kojim želimo povećati broj tovljenika u Hrvatskoj za 30 tisuća. Spomenut ću natječaj za gnojnice vrijedan 67 milijuna kuna, natječaj za obnovljive izvore energije vrijedan 141 milijun kuna, natječaj za sektor mliječnog govedarstva vrijedan 150 milijuna kuna i natječaj koji nije isključivo za sektor stočarstva, ali uključuje njih, za skladišta i silose vrijedan 250 milijuna kuna. Svi su ovi natječaji bili u planu prije posljednje velike krize, što svjedoči, što potvrđuje strateško
strateško promišljanje hrvatske vlade na čelu s predsjednikom Plenkovićem, a i ovog ministarstva poljoprivrede koje to provodi. Sve smo započeli prije. Na kraju završit ću da se nadam da su promjene do kojih je došlo u isplatama za dobrobit životinja nakon dugih pregovora Ministarstva poljoprivrede sa Europskom komisijom, koji su uvećali ove isplate s 90 milijuna kuna godišnje na gotovo 210 milijuna kuna, dodatne potpore, izmjene koje donosi Zakon o poljoprivrednom zemljištu, dobri temelji da ojačamo otpornost ovog sektora usred udara. No svjesna sam da nisu dovoljni i ovdje, evo, mogu obećati da ćemo raditi sa svim našim sektorima i dalje, a da očekujem od ovog Bjelovarskog sajma da nas u budućnosti sjajno zastupa, ne samo u Hrvatskoj, nego u međunarodnim okvirima, da ostane, ali i da se razvije još bolje kao jedan međunarodno prepoznat sajam. Također pružit će podršku u tome Ministarstvu poljoprivrede, a s obzirom na sve što ste naveli, mi smo danas donijeli na potpis i ugovor o suradnji za budući sajam koji nam dolazi, za veliki bjelovarski jesenski sajam. Evo, hvala lijepo, čestitam još jednom svima. Hvala ministrici Vučković. Iznimno nam je drago što je s nama danas predsjednik Hrvatskoga sabora Gordan Jandroković. Pozivam ga da nam se obrati i svečano otvori proljetni i pčelarski sajam. Poštovana ministrice poljoprivrede, poštovani domaćini, župane i gradonačelniče, poštovane kolegice i kolege saborski zastupnici, predsjednice Odbora za poljoprivredu, poštovani oče biskupe, poštovani predsjedniče, odnosno ravnatelju sajma, isto tako predsjedniče Pčelarskog saveza, dragi župani, gradonačelnici, načelnici, poštovani kolega Lenart, pardon, još jedan saborski zastupnik tu je, poštovani poljoprivrednici, izlagači, posjetitelji, velika mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas u ime Hrvatskog sabora i u svoje osobno ime. Velika mi je isto tako čast i zadovoljstvo što sam danas u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji, u gradu Bjelovaru. Ovo je županija koja je sasvim sigurno jedna od nositeljica poljoprivredne proizvodnje u Republici Hrvatskoj, koja je u tome ostvarila sjajne rezultate kroz povijest, a grad Bjelovar uz ovaj sajam nositelj je čitavog niza različitih projekata, aktivnosti, međutim po ovome sajmu postao je isto tako vrlo jasno i prepoznatljiv ne samo u Hrvatskoj, nego i diljem Europe. Tri godine od 2019. nije bilo proljetnog sajma, sasvim sigurno da smo se svi zaželjeli ponovo sresti, porazgovarati, pružiti ruku jedan drugome, isto tako razgledati čitav niz stvari koje možemo vidjeti ovdje na sajmu, koji nisu samo vezani za poljoprivredu, nego i za razvoj obrta, gospodarstva, građevine. I jako mi je drago da nakon ovih nešto više od dvije godine izlazimo iz tog života koji svakako nije bio normalan. Nazvali smo ga novo normalno, ali nije normalno da ne postoji interakcija među ljudima, da se ne srećemo, razgovaramo, zagrlimo. Jednostavno smo bili primorani na to. Hrvatska se suočila, osim s COVID-om, čime se suočio cijeli svijet, i sa potresima u gradu Zagrebu, na Banovini i u susjednim županijama. Pa evo, nažalost, prije mjesec dana, nešto više od mjesec dana, započela i ta brutalna agresija Rusije na Ukrajinu. Dakle, imamo tri velike vanjske ugroze na koje nismo mogli ni na koji način utjecati. Kako mi u Hrvata volimo reći tko je kriv, ovdje stvarno nitko nije kriv. Dogodila se bolest, dogodila se prirodna katastrofa i dogodio se jedan rat za koji se nadamo da se neće proširiti, ali ne možemo biti sigurni i ne znamo što će se točno događati. Posljedično,
dogodila se i socijalno-ekonomska kriza, veliko poskupljenje energenata, prehrambenih proizvoda, čak i nedostatak određenih egzistencijalnih energenata, prehrambenih proizvoda, i to je nažalost realnost u kojoj trenutno živimo. Do 2020. godine, do pojave COVID-a, razmišljali smo o tome kako unaprijediti naš životni standard, kako da nam bude što bolje, kako razviti naše gospodarstvo, kako djecu pripremiti za jedan život koji je bio, činilo nam se, planiran. Međutim, nakon ovih događaja, sada se vraćamo na ono što je u stvari srž naših života, dakle, brinuti se o vlastitoj sigurnosti, o tome da se prehranimo, da imamo krov nad glavom i da budemo jedni prema drugima ljudi, da budemo solidarni, da se međusobno pomažemo i da se nadamo da će ova teška vremena proći. Ministrica je iznijela čitav niz brojki, podataka koje govore o tome što Vlada Republike Hrvatske čini. I moram reći, Marija, da sam impresioniran kao i svaki puta kako ti iz rukava, bez da čitaš, nabrajaš te silne brojke, što zaista pokazuje da nam je ministrica itekako u materiji, da jako dobro zna o čemu govori i kako i na koji način može pomoći hrvatskom seljaku, hrvatskom poljoprivredniku, proizvođaču. Tako da i ja mogu sa svoje strane reći da je Vlada zaista od početka COVID krize uložila ogromna sredstva kako bi očuvala radna mjesta, kako bi pomogla i poduzetnicima i građanima. A evo, još prije rata u Ukrajini izišli smo sa paketom mjera vrijednim 4,8 milijardi kuna koji se tiče uglavnom zaštite životnog standarda i građana i naših poduzetnika. Dakle, ide se dolje sa PDV-om na čitav niz prehrambenih proizvoda, svježe meso, ribu, voće, povrće, spušta se PDV na plin, isto tako širi se opseg i broj korisnika socijalnih mjera, jer zaista ne možemo u ovome trenutku procijeniti koliko daleko će kriza ići i koliko će daleko i koliko će snažno to utjecati na cijene i energenata i prehrambenih proizvoda. Znači, moramo u ovome trenutku biti vrlo ozbiljni, odgovorni. Neki dan sam rekao, nije baš vrijeme za političke igre i igrice, ovo je vrijeme za ozbiljnu politiku, za odgovornu politiku. U ono mirnodopsko vrijeme možemo se poigravati i međusobno nadmudrivati, ali ovo je sada vrijeme koje traži zaista ljude koji imaju i upravljačko znanje, iskustvo i političko i radno i životno, koji nisu i ne žive od jednokratnih fraza i atrakcija, nego ovo je vrijeme za ljude koji će osmišljavati strategije, koji će organizirano, sustavno djelovati i koji će voditi računa o zaštiti državnih interesa Republike Hrvatske. Tako da mislim da ne samo vladajuća struktura, nego i oporbena u ovome trenutku, i pokazalo je doduše to i u našem saboru kada smo donosili deklaraciju o Ukrajini, kada smo donosili neke druge važne strateške dokumente i zakone, da je ipak velika većina ljudi svjesna u kakvom okruženju danas živimo i da ćemo zajedničkim snagama iz svega toga izići. Država je dakle tu da stvara okvir, da stvara dobre zakone, a vi proizvođači, poljoprivrednici, gospodarstvenici, vama je danas vjerojatno isto tako teže nego ikad prije, neizvjesnije nego ikad prije, no uzdam se u vašu žilavost. U mnogo situacija do sada hrvatski poduzetnici, i veliki i srednji i mali, pokazali su veliku otpornost i spremnost da se bore sa izazovima koje imamo. Drago mi isto tako da danas, osim našeg tradicionalnog poljoprivrednog sajma proljetnog, imamo i Pčelarski međunarodni sajam. Slušajući predsjednika Saveza, sjetio sam se jedne kazališne predstave koju sam nedavno gledao, zove se Povijest pčela. I ona opisuje razvoj pčelarstva kroz vrijeme, ali na jedan simboličan način. Kroz tu predstavu govori se i o ljudskim vrijednostima, o obitelji, o zaštiti okoliša,
Pčela i pčelarstvo provučeno je tu kroz predstavu kao jedan simbol tih vrijednosti zaštite okoliša i uglavnom sve započinje negdje u 19. stoljeću kada su ljudi počeli osmišljavati nove košnice i proizvodnju meda. Pa onda druga scena je Amerika i prvi nestanak zajednica pčela, kada odjednom nema više pčela, a sve završava jednom vizijom u dalekoj budućnosti u Kini, kako više nema pčela, nego ljudi sami oprašuju drveće, cvijeće. I onako, malo je šokantno, ali nažalost više ništa nije nemoguće. Tako da je pčela ovdje simbol ne samo proizvodnje meda, kao što ste i rekli, već simbol zaista vrijednog rada, organizacije, odricanja i u konačnici zaštite prirode i okoliša, što je nama u Hrvatskoj kao zemlji koja ima i turizam i poljoprivredu itekako bitno. Ja bih svima sada na kraju poželio puno uspjeha, puno sreće, neka ovo bude zaista veliki povratak našeg poljoprivrednog sajma. Želim svima koji izlažu puno uspjeha, želim onima koji dolaze da pronađu onu robu i one proizvode koji ih zanimaju. Svima vama u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji i gradu Bjelovaru puno uspjeha i zdravlja i sreće. I evo, otvaram 23. proljetni Bjelovarski međunarodni sajam i 17. međunarodni sajam pčelarstva. Svako dobro svima. Hvala gospodinu Jandrokoviću. Ovime završavamo svečanost otvorenja 23. proljetnog Međunarodnog bjelovarskog sajma i 17. Međunarodnog pčelarskog sajma. Želimo vam ugodan nastavak ovog dana i ugodan boravak u Gudovcu.